prilično dobro, je, kako sam ja čuo iz nepouzdanih izvora, da je Bill Clinton velj Bosne i Hercegovine. I očekujem da će najvjerovatnije sa svojim mogućnostima, koliko on može, da pomogne Bosni i Hercegovini. Mislim ste o Paniću. Nepovjerenje nije izglasano, on je još uvijek premijer pokazvane Savezne Republike Jugoslavije. Da li vjerujete u njega? Pa Panić je prilično, po mome mišljenju, prilično dobar čovjek i pokušava na neki način da spasi ovo što se može još spasiti. Dok zna se njegov protivnik Milošević šta želi i da je doveo do čitave ove situacije. Ja, protivnici su jaki, režim je jak tamo u Srbiji. Pa jeste, ali nadam se da će naprednije snage, da će ipak pobijeti. Koliko treba čekati na tada? Pa mislim da ćemo sačekati prilično još. Moje pretpostavke su da bi do proljeća morali da se riješi nešto. Hvala. Možete reći svoje mišljenje o ovim izborima u Americi? Bill Clinton je novi predsjednik. Koliko je to dobro za Bosnu? Za Bosnu, koliko mi se čini da će to biti jedna velika šansa kako u skidanju embarga za naoružanje, tako i za čitav svijet u pogledu i sa ekonomske strane. Mislite da će Clinton povući tako radikalne poteze kao skidanje embarga, vojna intervencija i tako dalje? Pa sam Clinton, on je izjasnio se u Sky Newsu da je on bio taj koji je predložio Bushu da se zabrane letovi, vojni letovi nad Bosnom i Hercegovinom. I ja mislim da će biti još takvih poteza i mogu sa sigurnošću to tvrditi, da ćemo mi kao bosanska armija vjerovatno biti će nam ukinut embargo i takve stvari. Ovako, na drugoj strani, u takozvanoj Saveznoj Republici Jugoslaviji, izglasavalo se nepovjerenje Milanu Paniću. On je ostao premijer. Kakve su njegove namjere, da li vjerujete? Pa namjere Milana Panića u prvobitnom mome mišljenju. Oće. U prvobitnom mome mišljenju jesu ne mogu da se izjasnim kao dobro namjerne kako za Srbiju, tako i za Bosnu. Taj Milan Panić čini mi se da je i učinio i na londonskoj toj konferenciji za Bosnu i Hercegovinu da se ispoštuje onih 12 tačaka. Čini mi se da će biti njegovo nepovjerenje u Saveznoj skupštini koji su mu radikali. To je Šešeljova sve politika i Miloševićeva. Oni su s tim, jer ne idu istom linijom, ne idu istim političkim ciljevima. Jer Milan Panić, koliko vidim, on je za mir u Bosni i Hercegovini, a ne za rat. Dočim ne odgovarate o Šešelju, njegovim radikalima, koji su u rukama Miloševića i te njegove branše iz Srbije. Da, Milan je ipak ostao premijer.